Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite izborni program Večernjeg TV, a najnoviji razvoj događaja nakon najnovije odluke Ustavnog suda u studiju analiziramo s našim analitičarima, gospodinom Draganom Bagićem. Dobar dan. Dobar dan. I gospodinom Matom Mijićem. Dobar dan. Dobar dan. Vama. Evo, vidjeli smo otprilike da je se Ustavni sud odlučio na nekakvu zapravo minimalno invazivnu varijantu kod odluke što SDP sad može, što ne može i može li Milanović biti kandidat. Koliko to skučava prostor za uopće djelovanje SDP-a u nastavku kampanje? Dobro, dakle, prvo što se tiče odluke Ustavnog suda, ova da odluka da zabrani kandidaturu je bila potpuno očekivana, ove sve najave su išle u tom smjeru. Što se tiče ovog drugog dijela, dakle, sad Ustavni sud je zapravo postavio jednu situaciju koja na prvu retorički izgleda kao jasna, ali zapravo kad krenete analizirati i razmišljati o mogućim varijantama, potezima pojedinih aktera, onda zapravo brzo shvatite da zapravo nismo dobili upute, jel, koje bi akteri se trebali i koji akteri bi se čega trebali pridržavati. Jel? Dakle, predsjednik Ustavnog suda je rekao da se netko ne bi trebao predstavljati kao kandidat za premijera. Jel? Sad, da li izborni propisi, zapravo Zoran Milanović, ako nije kandidat, nije sudionik izbornog procesa i pitanje u kojoj mjeri sam izborni proces i regulativa izbornog procesa i tijela u izbornom procesu uopće imaju ingerenciju nad onim što on radi i govori kao predsjednik Republike. Jel? Dakle, to je jedna siva zona koja je ostala. Druga stvar koja je ostala po meni još uvijek nejasna jest na koji način se može ponašati SDP. Koliko sam ja razumio, SDP ne smije na plakat staviti sliku Zorana Milanovića i reći To je naš premijerski kandidat. Ali da li smije reći primjerice, mi ćemo, ako budemo relativni pobjednici, mi ćemo ponuditi, na primjer, Zoranu Milanoviću da bude naš mandatar. Sad, da li bi to bilo kršenje ovih pravila ili ne? Dakle, čini mi se da što se tog dijela tiče, isticanje Zorana Milanovića kao kandidata, ostaje niz nejasnoća koje će zapravo s jedne strane otežati djelovanje samim akterima, ali s druge strane dati zapravo Zoranu Milanoviću veliki manevarski prostor da stvari reinterpretira kako želi i kako misli da mu je oportuno i zapravo ponovno i Ustavni sud i sve aktere će ta situacija dovoditi po meni u jednu nezgodnu situaciju, morat će se očitavati, sastajati, raspravljati o pojedinim događajima, tako da moj dojam da, dakle, osim ove zabrane za kandidiranje i zabrane faktički da SDP koristi ime i sliku Zorana Milanovića na službenim promotivnim materijalima u kampanji, sve iza toga je još uvijek relativno nejasno. Dobro, činjenica je da je Ustavni sud rekao da se ni na koji način ne smije isticati kao premijerski kandidat od sad, jeli od kandidacijskog postupka nadalje, gospodin Milanović. Što bi SDP uopće sad mogao izvesti da nekako ipak ostane u sjećanju ta njihova prva poruka da će njihov premijer, dobio li izbore, biti Milanović? Znači, mogu li oni, imaju li uopće manevarskog prostora i hoće li se to zapamtiti? A teatar apsurda se nastavlja. Ja bih se složio s Draganom da je odluka takva da na prvu djeluje vrlo jasna, vrlo konzistentna, odlučna, a kad je razmontirate, shvatite da je to u primjeni boli glava. Od toga da je Ustavni sud na DIP, Državno izborno povjerenstvo, prebacio nekakve ovlasti tumačenja, dakle DIP bi sad, da bi došlo do poništavanja lista SDP-a, morao obnašati ulogu Ustavnog suda u nekom trenutku i tumačiti je li kroz kampanju došlo do povrede ili čak prije neposrednog početka kampanje, je li SDP već povrijedio izborni proces toliko da im treba poništiti izborne liste. S druge strane, lijepo ste rekli koji je SDP-ov manevarski prostor. Njihov je ponešto je sužen, ali Zoranu Milanoviću baš i nije. On u svojim dnevnim
aktivnostima kao predsjednik Republike, može i dalje ostati uključen u kampanju, jer kasnije komentirajući, odnosno davajući odgovor na pitanja novinara, predsjednik Ustavnog suda je jasno rekao da je i do sad već predsjednik izišao izvan okvira Ustava, ali da oni to ne mogu sankcionirati jer opoziv nije moguć zato što nemamo sabora i nemamo dvotrećinsku većinu, što znači da jedina sankcija za cijelu ovu priču je poništavanje zapravo izbora, jer ako ponište se sve SDP-ove liste, prilično je izvjesno da će doći do poništavanja izbora, a to će se učiniti samo ako SDP izađe izvan ove odluke Ustavnog suda. Predsjednik Republike, ako nije kandidat na izborima, nije izborni akter, on može i dalje komentirati što hoće, on može nastaviti se sukobljavati sa svojim glavnim protivnikom, premijerom Andrejom Plenkovićem, a da Ustavni sud kaže, znate, opoziv je jedini način, a opoziv je trenutno nemoguć. Tako da ja mislim da je manevarski prostor SDP-a sužen, manevarski prostor Zorana Milanovića ni najmanje nije sužen, zato što i realno, s obzirom na taj kredibilitet Ustavnog suda koji je, nažalost, u našem društvu minimalan, Zoran Milanović političkim atakom na Ustavni sud, na sve njegove odluke, jednostavno može nastaviti voditi svoju kampanju bez ikakvog problema. I još jedan mali detalj koji smo prokomentirali prije nego što smo počeli razgovarati u studiju, Zoran Milanović može biti kandidat na europskim izborima. 9. travnja stupa na snagu odluka o raspisivanju tih izbora koje on već donio, ali stupa na snagu 9. travnja, što znači da on čak i tjedan dana prije parlamentarnih izbora može kao kandidat na europskim izborima imati svoju mini kampanju, posljednji tjedan kampanje za parlamentarne izbore, i na taj način i formalno reći, pa ne, ja ne vodim kampanju za sabor, nego za europski parlament. Tako da, dok god postoji namjera da se izlazi izvan okvira, da je taj politički motiv obračuna s Plenkovićem, njemu daje po njemu doslovno carte blanche da radi što god hoće, Milanović će naći načina da izađe izvan odluke Ustavnog suda i da u krajnjoj liniji vodi kampanju kakvu god on želi voditi. Gospodine Bagiću, slažete se? Mislite da bi, dakle, predsjednik i dalje ima niz protokolarnih aktivnosti koje mu niko ne može oduzeti? Ustavni sud to nije naravno ni pokušao osporiti. Očekujete li da će on kroz nekakve dnevne događaje u kojima sudjeluje kao predsjednik Republike ipak pokušati sudjelovati u kampanji, i to u smislu, u izravnom smislu? Pa nemamo šta nagađati. Dakle, danas je gospodin Milanović to eksplicite rekao. Jučer je to radio gdje je već bio na upravo takvom jednom događaju. Tako da to nema nagađanja. To je jasno da će se to događati. Dakle, Zoran Milanović će voditi kampanju. On se vjerojatno, to bi ja očekivao, neće baš pojavljivati na službenim SDP-ovim skupovima. Da ne bi SDP doveo u problem. Tako je, ali on može imati svoje aktivnosti. Apsolutno. Tu sad čak dolazimo u jednu situaciju da je Ustavni sud faktički natjerao Zorana Milanovića da iz proračuna ureda predsjednika mu financira to hodanje po terenu i kampanju, jer ne može biti dio ovog dijela SDP-ove kampanje. Mislim, malo cinizma. Ono što po meni ovdje ključna posljedica sada jest kad imamo, do ova 2-3 dana smo imali komentare, mišljenja raznih stručnjaka, mi sad imamo službeni stav Ustavnog suda da ta vrsta ponašanja, dakle da je Milanović izašao izvan okvira ustavnih odredbi i standarda, jel? Dakle, tog duha Ustava. I ono što je ključni problem za Zorana Milanovića pa i SDP jest da kako objasniti, legitimirati, opravdati pred vlastitim biračima, mogućim biračima, da je to bilo prihvatljivo, opravdano i da zapravo i dalje, bez obzira što je on prešao tu granicu sad, je li, po mišljenju Ustavnog suda, i dalje ga trebaju podržavati. Dakle, da li je politička situacija, politički kontekst, ono što je radio i radi HDZ, dovoljno opravdanje za kršenje Ustava? To je po meni ključni politički i komunikacijski problem kojeg sada stoji pred SDP-om specifično,
jel? Zbog cijelog povijesti i uloge na kraju krajeva SDP-a u pokušaju igranja uloge nekakve stranke koja brani procedure, demokratske standarde, ustavna načela i tako dalje. Kako to opravdati pred svojim biračima, to je veliki komunikacijski politički izazov, ali dijelom je to izazov i za Milan. Dobro, ali tu već vidimo i unaprijed je Milanović naznačio nekakav smjer. Dakle, on spori kredibilitet Ustavnog suda da bilo što od toga kaže gospodin Minjić je prije spomenuo. Tako je. Mislite da bi to moglo igrati ulogu? Koliko je Ustavni sud zapravo sebi sam ranijim odlukama odrezao krivo? Jedna laka meta je osporavanje legitimiteta i suvislosti, recimo to tako, Ustavnog suda. Ali to nije lagano, znate, jer Ustavni sud ovaj puta nije donio odluku koja bi bila suprotna nekom dominantnom stručnom mišljenju i očekivanjima. Sada je uvjetno rečeno Ustavni sud povratio malo legitimiteta upravo zato što je donio odluku koje je očekivala većina autoriteta na tom području. Jel? Tako da to malo slabi tu taktiku, ali ta taktika je u primjeni, bit će u primjeni, nema spora. Jel? Dakle, ono što oni mogu raditi jest dalje, naravno, na tom tragu ismijavati samu odluku, pogacivati njene nelogičnosti. Mato je lijepo ilustrirao jedan mogući manevar, to je kandidiranje Zorana Milanovića na listi SDP-a za Europski parlament. To bi bilo i ustavno i zakonito. I tim potezom bi zapravo cijelo ovo mišljenje Ustavnog suda za prosječnog birača, postoji stručni argumenti kojima se ta razlika opravdava, ali za prosječnog birača je to više manje irelevantno. Prosječan birač će reći, čekaj malo, kakva je ovo sada glupost? On može biti kandidat za Europski parlament, a ne može niti reći da je kandidat za premijera koja uopće ne postoji kao formalni institut. Mi nemamo formalni institut kandidata za premijera. I vi imate jedan paradoks, jel, koji se može jako zgodno politički, komunikacijski iskoristi, da se cijela ova stvar okrene kao nakaradna. Jel? Upravo tim potezom, njegovom kandidaturom. Ako se sjećate, na početku ovog procesa smo govorili kad su svi krenuli isticati kandidate za premijera, zašto to uopće rade, pa igraju na jaku kartu HDZ-a. HDZ ima jaku figuru i želi da se svi oni sakriju iza njega. To je HDZ-ova bila predizborna taktika, godinu dana pred izbore, nametnut narativ, mi imamo kandidata za premijera, gdje je vaš? Kandidat za premijera ne postoji. Postoje kandidati za Hrvatski sabor, među kojima se kasnije, trebalo bi po nekoj demokratskoj praksi, između tih kandidata koji uđu u Hrvatski sabor, izabrati premijera i njegovu mandatara. Imamo institut mandatara, nemamo kandidata. Dakle, po toj nekoj logici Zoran Milanović bi mogao reći, pa ja jesam kandidat za premijera, a što je to? Dakle, da, ova je kampanja definitivno dobila njegovo lice, ali samo se malo moram vratiti na pitanje kredibiliteta, jer se danas nametnulo još jedno pitanje u javnosti. Dakle, jučer smo imali opći izvještajni sabor HDZ-a. Tamo su kao uzvanici sjedili i neki rektori i dekani. Vi ste dio akademske zajednice. Mislite li da je tu, dakle, kad se već pozivamo na struku, je li tu struka trebala na taj način? To ne se ne radi o struci. Odnosno akademska zajednica. Ne, radi se naprosto o ljudima koji obavljaju određene dužnosti unutar akademske zajednice. Moje osobno mišljenje je da im nije bilo mjesto na bilo čijem stranačkom saboru. Oni naravno, neki od njih imaju, svako od njih ima pravo na privatne političke preferencije, pa i članstvo u strankama i tako dalje. Međutim, i oni bi se mogli u tom kapacitetu, tako da kažem, člana stranke pojaviti, ali ne da budu predstavljeni kao rektori. Ja mislim da su oni prešli najmanju ruku, dobar ukus i dobre prakse. Ono što je tu posebno važno staviti u kontekst, mi danas u Europi pa i u Hrvatskoj imamo trendove upravo nagrizanja akademskih sloboda i autonomije sveučilišta, i onda imate ljude koji s jedne strane to kritiziraju, a s druge strane se pojave na stranačkom saboru kao posebni gosti, što mislim da je u najmanju ruku nekonzistentno. Da se ovi izbori pretvaraju u negaciju dobrog ukusa na svim stranama. I uključujući mnoge institucije, pa i evo akademske zajednice. Gospodine Mijiću, idemo malo prokomentirati ono što se jučer dogodilo u Lisinskom. Dakle, imamo HDZ očito naumio sve svoje snage okupiti koliko god je to moguće. Pa smo imali priliku vidjeti u prvim redovima i, ne znam, Karamarka i Glogoškog i gospođu Šimpragu.
Mogu li na taj način, koliko je jasna zapravo poruka poslana s jučerašnjeg skupa? Kako će reagirati njihovi birači? Pa sam ambijent je bio za ovo razdoblje vladavine Andreja Plenkovića dosta živahan i uzavreo. Tu se to, za razliku od tih centrističkih uspavanki koje smo do sad gledali, hiperbirokratiziranih, gdje su ti govori uspavljivali i one koji su vrč kave prije toga popili. Sad se tu vidi da se desno krilo HDZ-a reintegrira u stranku i to se upravo vidi po tom naboju kojeg se jučer moglo osjetiti u Lisinskom. Mislim da Andrej Plenković ovdje posegnuo za starom taktikom, kao što je svojevremeno mu certifikat o autentičnosti dao Davor Ivo Stier kad je preuzimao stranku. Sad istom taktikom mu taj certifikat pri tom desnom, domoljubnom biračkom tijelu i unutar stranke, ali neposredno u toj orbiti HDZ-a, nekih manjih stranaka, udruga i slično, daje Tomislav Karamarko. On je jučer tamo poslužio Andreju Plenkoviću, da bi mu prenio na njega tu autentičnost pravog domoljubnog lidera. S druge strane, nije Karamarko tamo došao tom namjerom. Plenković, to je Plenkovićeva namjera, Karamarko sigurno ima određene vlastite ambicije zbog koje je htio testirati vode unutar stranke na tom samom saboru. Tako da što se toga tiče, stranka se definitivno želi potpunosti konsolidirati, privući natrag neke i manje satelite i dijelove birača koje je izgubila na tom, prije svega, desno-nacionalističkom biračkom spektru. Pa ja bih rekao da u određenoj mjeri može, zato što će doći do velike polarizacije. Sjetimo se, Zoran Milanović je svojevremeno svim pripadnicima one domoljubne koalicije koja je bila HDZ-ova verzija kobasičaste koalicije, bio anatema. Na njima je Zoran Milanović bio najgori mogući neprijatelj i u tom smislu oni podsjećaju upravo na to razdoblje prije tih izbora 2015. kad je došlo do potpune polarizacije, ali sjetimo se da je onda ostao prostor za tadašnji MOST. Što znači da potpuna polarizacija neće ubiti sve aktere prisutne na sceni, ali će mnogima suziti manevarski prostor i morat će promijeniti strategiju kojom su do sad išli do birača. Prvenstveno tu mislim na određene stranke na desnoj strani spektra, pogotovo one koje sa HDZ-om dijele to desno-nacionalističko biračko tijelo, koje će sada opet početi gledati prema matici, jer ona sada s druge strane ima ultimativnog neprijatelja protiv kojega se svi oni zajedno moraju boriti. Gospodine Bagiću, na centru je zapravo visoko kotirao i Andrej Plenković jako dugo i od toga je HDZ imao koristi. Dakle, u najmanju ruku nije iritirao te birače. Mislite li da bi ih sad moglo iziritirati ovo što se dogodilo na općem saboru? Dakle, to očiti pokušaj privlačenja desnice? Pa ja mislim da je Andrej Plenković neki način sebi zatvorio prostor na centru već nešto ranije i sa Leksa, PI, sa gospodinom Turudićem i tako dalje, a onda je ovo samo posljedica gdje on zapravo sad pokušava sebi otvoriti vrata na drugoj strani, ali pri tome po meni olakšava posao i Milanoviću i SDP-u, jer dovođenje i Karamarka i Glogoškog, u govoru je jučer, mislim, gospodin Medved spomenuo prosvjed branitelja. Ja moram posjetiti sve da je zapravo prosvjed branitelja u Savskoj bio izrazito kontraproduktivan za HDZ. On je omogućio povratak Zorana Milanovića u život 2015. iz faktičke političke smrti i upravo zahvaljujući ekscesima vezanim uz prosvjed branitelja, Zoran Milanović vratio kao kakav takav u tom trenutku lider ljevice i centra i zahvaljujući tome uspio zapravo sustići razliku u odnosu na Karamarka i završiti u egalu u tim izborima. Tako da ova taktika koju je pokazao HDZ jučer je opasan. S jedne strane im otvara vrata na desno, a s druge strane olakšava možda mobilizaciju pod svaku cijenu, a to je upravo poruka koju Zoran Milanović pokušava poslati. Mi moramo se mobilizirati pod svaku cijenu, zanemariti prljavštinu koja je sad tu nastala. Znači, idemo u bipolarizaciju. Za kraj samo kratka procjena, ima li tu uopće prostora za Možemo? Ja bih rekao da ima, upravo zato što će Zoran Milanović ići vrlo
recimo prljavom taktikom, ali i retorikom koja će biti zapaljiva, snažna. Znamo da dio lijevih birača je jako osjetljiv, njima je to jako nepristojno i ružno i oni bi da se svi pričaju u miru i ljubavi. Tako da je vrlo vjerojatno da će ti birači tražiti nekog drugoga i ja bih se okladio da upravo može privući tu, ajmo reći, višu srednju klasu urbanih glasača koji ne žele nikakve obračune s krvi do koljena, nego žele civilizirani javni prostor, civiliziranu političku utakmicu. I nakon što ih privuku, samo moraju paziti da poslije izbora pametno odigraju, jer bi mogli sve to izgubiti, naravno, poslije izbora. Što bi mogla, gospodine Bagiću, za kraj biti pametna odluka Možemo nakon izbora? To je u ovom trenutku teško reći. To će biti uopće scenarij nakon izbora, je vrlo teško projecirati. Ako uopće dođe do te situacije da, dakle, SDP, Možemo, Most, recimo, dođu u mogućnost da skupe 76 ruku, po meni najizgledniji scenarij koji u ovom trenutku izgleda je faktički da Milanović sastavi neku vrstu manjinske vlade, sastavljenu dijelom od nezavisnih stručnjaka, dijelom od ljudi iz SDP-a, a da ga i sabora podržavaju Možemo i Most. To mi se čini kao scenarij koji s obzirom na pozicije koje će ovi akteri zauzeti u kampanju u ovom trenutku izgleda najodrživiji. Hvala vam na zanimljivoj analizi. Dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti i doviđenja.